Ovdje je veliki sastanak Međunarodne romske unije povodom Svjetskog dana Roma. Domaćin je naš saborski zastupnik Veljko Kajtazi i primio sam njihovo izaslanstvo. Razgovarali smo o položaju Roma, ne samo u Hrvatskoj, nego i u drugim europskim zemljama. Oni su iskazali veliko zadovoljstvo načinom na koji i hrvatska vlada i hrvatski sabor vode računa o nacionalnim manjinama, pa tako i o romskoj nacionalnoj manjini. Posebno smo se dotaknuli nacionalnog plana za uključivanje Roma od 2021. do 2027. godine. Bio je vrlo pozitivan, dobar, afirmativan sastanak i poželio sam im da uspješno rade i danas i sutra. Imali su jedan svoj još dodatni sastanak tu u Hrvatskom saboru i naravno čestitao im Svjetski dan Roma. Pa nije, bila je dosta dobra rasprava u drugom dijelu sastanka, ali krenut ću od početka. Dakle, ovo je bila 24. sjednica predsjedništva. Pripremamo se za 16. sjednicu Hrvatskog sabora. Ona će započeti u srijedu 12. travnja, trajat će do 14. srpnja. Radit će se, ako se ne varam, 14 tjedana. Predstavio sam sve točke dnevnog reda koje su za sada uvrštene, mislim da ih je 164, bit će ih još nešto više jer će u idućim danima doći vjerojatno neki zakonski prijedlozi iz vlade. Prihvatili smo jedno pokroviteljstvo, isto tako suglasili smo se da ćemo imenovati neke od salona i imenima žena iz hrvatske povijesti. Dobili smo za sada tri poznata prijedloga. Jedno je došlo od strane socijaldemokrata, to je gospođa Savka Dapčević-Kučar. Dobili smo isto tako prijedlog kluba zastupnika HDZ-a, Katarina Zrinski, i nismo u formalnom smislu, ali očekujemo prijedlog isto tako i za gospođu Katu Šoljić. O tome se razgovaralo na Odboru za ravnopravnost spolova, čini se da je inicijativa došla od zastupnice Selak Raspudić. Očekujemo da će ona i formalno doći kao prijedlog. Isto tako predložio sam klubovima da ako ima još kakvih ideja da ih upute prema predsjedništvu Hrvatskog sabora kako bi onda na idućoj sjednici najvjerojatnije donijeli odluku. Neće biti samo jedan dodatni salon sa ženskim imenom, nego vjerojatno više njih. Ima i samo, može još malo. Bilo je sadržajno pa je u zadnjem dijelu raspravljano malo i o poslovniku Hrvatskog sabora. Dogovorili smo se da zatražimo od Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav da da precizan odgovor o tome vrijede li opomene one tri za jednu točku ili te opomene vrijede za cijeli dan. Dakle, kada bi neko dobio tri opomene u jednoj točci, bilo bi mu onemogućeno da govori samo po toj točci, a kada bi dobio četvrtu, onda više ne bi mogao govoriti cijeli dan. E sada imamo taj prijepor da se točke prenose i na ostale točke dnevnog reda. Očekujemo da Odbor za Ustav, politički sustav i poslovnik zauzme svoj stav kako bismo onda svi kao predsjedavatelji to mogli provoditi u radu Hrvatskog sabora. Dok smo još kod teme sabora, kada će početi obnova sabora, kojim sredstvima će se financirati, je li istina da je propalo preko 80 milijuna eura bespovratnih sredstava iz Fonda solidarnosti? Dakle, sjećate se da smo već imali jedan raspisan natječaj prije otprilike godinu dana. To nije ništa novo ovo što ste me sada pitali. Predviđena sredstva bila su na razini od 80 milijuna kuna. Međutim, javila su se tri ponuđača tada. Dva su imala više struko veće cijene od tih predviđenih sredstava, a jedan je bio u okviru te cijene. Međutim, to je bio međunarodni konzorcij koji je odustao od izvođenja radova, pravdavši to povećanjem troškova uslijed rata u Ukrajini. Dakle, oni nisu išli u realizaciju. Sada smo promijenili model i raspisan je natječaj za projektnu dokumentaciju, tako da očekujem, tajnik je o tome govorio, da će do ljeta, ako se ne varam, biti to definirano i onda će se ići u raspisivanje natječaja za radove. Kojim sredstvima? Ja imam jednu ovom trenutku izmjena izbornog zakona i hoće li biti, odnosno kad će se potrebno da se tome mogu razgledati, jer je stvorina onda
Pa imamo još vremena, najavljeno je od strane vlade da bi taj prijedlog došao do kraja ovog proljetnog zasjedanja, tako da očekujem da će se to dogoditi. O, dobro, prvo kada za ovo povjerenstvo, radna skupina treba predložiti model? Predložit će resorno ministarstvo. Dobro, ali prvo se to kuha unutar HDZ-a, vaše ministarstvo? Pa, kuha se to na puno mjesta, ali normalno je da kada vladajuća većina zauzme svoj stav, da će se nakon toga ići s prijedlogom onda prema Hrvatskom saboru. Ali idemo redom. Prvo su stranke, koalicijski partneri, onda je resorno ministarstvo, pa se to usuglašava na razini većine i onda se pregovara i sa predstavnicima oporbe. Dakle, okay. Se ovi još niste... Ne. Ono što je izvjesno da će se raditi na prekrajanju izbornih jedinica. Dakle, neće se ići u velike izmjene, nego ćemo prilagoditi sustav postojeći tome da svaki glas ima jednaku snagu, jednaku težinu. Ali je to prekrajanje granica? To je, čini mi se, izvjesno, da. Ne, granice izbornih jedinica. Broj zastupnika ostao bi isti i to je... Trebao bi ostati isti broj, da. Je li plan onda to završiti saborsku proceduru do ljetne stanke ili će se možda drugo čitanje prolongirati na jesen? Pa moguće je da će se drugo čitanje održati na jesenskoj sjednici. Ali imamo dovoljno vremena, bitno je da smo krenuli na vrijeme i da ćemo započeti taj proces najvjerojatnije sada. Prije ljetne stanke, a okončati ga vjerojatno odmah poslije ljetne stanke. Gospodin Jandroković, u izmjene zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira predlažu se znatno veće kazne. Po tom zakonu se kažnjava među ostalim i uzvikivanje za dom spremni i ostalih tih fašističkih i nacističkih simbola. Znači li to da neće se ići u zabranu za dom spremni, budući da židovska općina Zagreb, ali i vaši partneri u parlamentarnoj većini, manjinski zastupnici, traže izmjenu kaznenog zakona i zabranu? Ovo je prijedlog koji je za sada došao i čini mi se da je on usmjeren prema prevenciji. Dakle, oni koji se upuštaju u takve stvari moraju znati da će biti vrlo drastično kažnjeni. Dobro, znači li to da se u smjeru zabrane? Za sada je prijedlog ovakav. I odbićete onda svoje partnere, zapravo manjinske zastupnike, ili to traže već neko vrijeme, u kojoj je to nedavno i ponovno? Dobro, razgovaramo mi s koalicijskim partnerima, vrlo dobro se mi u konačnici s njima razumijemo i dogovorimo. Ovo je prijedlog koji je sada aktualan. A morat ćete pitati prvo predsjednicu bivšu, Kolindu Grabar Kitarović, koje su njene ambicije. O tome nismo razgovarali, tako da vam ne mogu ništa preciznije reći. Ima odluka da ona ima policijsku zaštitu i dalje, je li ona utemeljena, da li ona ima To morate pitati one institucije koje se time bave. Pa, znadete kako se odlučuje o tome, da li treba biti zaštita ili ne. O tome odlučuju nadležne službe koje vode računa o sigurnosti štićenih osoba i one procjenjuju da li je netko ima potrebu i da li je nužna zaštita ili ne. Tako da ne mogu ovako na pamet govoriti je li to opravdano ili nije. Znači, neko najmanje štićena osoba prve kategorije, primate li vi možda neku prijetnju, imali tu prijetnju koju smatrate ozbiljnima? Pa bilo je prijetnji, ali o tome ne govorim javno. Opet kažem, s time se bave ljudi koji su za to zaduženi. Nismo mi ti koji možemo o svemu imati stav koji je barem relevantan. Možeš imati stav, a nemat pojma kako ide ona pjesma. Dakle, bitno je da se time bave institucije koje se u to razumiju i koje će onda relevantno odlučiti ima li za to potrebe ili nema. Pa evo, nedavno mi je bila gospođa Ivana Maletić, koja je u revizorskom sudu Europske unije, pa sam ju baš pitao da li je Hrvatska po nečem tu istaknuta i da li imamo više slučajeva u kojima se sumnja na zlouporabu europskog novca, kaže mi da ne, da su to fenomeni koji se događaju u svim ostalim europskim zemljama, gdje god ima europskog novca, očito da postoji pokušaj da se s tim sredstvima manipulira i da ih se mimo zakona troši. A
Dakle, pa zato što se europski tužitelj bavi europskim sredstvima, DORH se bavi nekim drugim drugim kaznenim djelima. Ali ovo ispada još učinkovitije, bez obzira na tu razdjelnicu? Pa nisam siguran, provjerite malo statistike. A recimo kod ovih poruka koji se tiče da je žalac, DORH je rekao nema ništa praktički, a ovdje ured javnog tužitelja je podnašao. I što sad od mene očekujete? Da ja arbitriram koji je bolji od njih? Ne, samo pitam jesu li učinkoviti. To ne znam. To, pogledajte statistike, ne samo o tome koliko ko pokrene postupaka, nego koliko ih uspješno privede kraju. I to je važno. Još jedno pitanje oko za dom spremni, je li kazna tih 4000 eura onda adekvatna kazna? Mi smatraju da se to i po drakonske kazne, ne pokriva ovaj zakon samo za dom spremni, nego i druge prekršaje. Opet me pitate nešto što je struka predložila. Dakle, vjerujem da ljudi koji se time bave znaju zašto su baš došli do tih iznosa. Za neke stvari nema dovoljno velike kazne, kao što nam se ponekad čini da su za neke manje prekršaje prevelike kazne. Dakle, pustimo da to rade oni koji se tim poslom bave. Živimo u demokraciji, svako ko ima ambicije može se kandidirati. Mislim da ne postoje osnove. A može li Todorić malo uzburkati tu političku vodu u tom svojom kandidaturom? To me ozbiljno. Ozbiljno. Mislim da su vrlo male šanse.